Varaždin je definitivno ovaj grad koji ima svoju povijest spaljivanja žena. I to je meni vrlo, vrlo čudno što niko a, nije u nekakvoj bližoj ili danjoj povijesti, dakle, bilo je naravno povjesničara koji jesu svojim nekakvim radovima a, a, izdvojili, dakle, optuživanje, odnosno taj proces inkvizicije koja je u konačnici bila i u Varaždinu prisutna, a, tamo negdje 1700-ih najviše. No, međutim, a, mi u posljednje vrijeme volimo polagati i stavljati akcent na ženu, dakle, kao i pojedinca, odnosno pojedinku, ajmo tako reći, ali kao dio društva. Evo, sad smo nedavno imali jednu prekrasnu priču u, u Palači Hercer, koja je bila vezana uz žene Purgara, o kojima se malo priča, one su stvarno držale, ako ne, i tri, četiri, ne samo tri kuta mm -hmm. u kući. <kuh> I to je lijepo. I to treba. Žene, dakle, i, uh, u raznoraznim zajednicama, žene, dakle, u industriji, žene u gospodarstvu, u, poli, uh, u povijesnom kontekstu gledajući, no međutim, niko ne priča o ženama u Varaždinu koje su bile spaljene. Uh, Nikon do sad. Ja ću sada ovoga dakle krećem lagano dok završim ovaj dio predavanja u sakupljanje građa koliko god i gdje ću god naravno naići na povijesne fakte i činjenice i radim na knjizi uh, u kojoj ću izvući sva imena svih žena koje su bile ili spaljene ili mučene ili optužene na području Varaždina ili šireg Varaždinskog područja jer se spominju i toplice da su dakle bile uh, vještice. Eto, mm -hmm. tako da Varaždin nije vezan uz vještice, nije baš punta negra, nije baš crna točka Zagreba je bio kudikamo gori po pitanju broja. Ovaj, spaljenih žena i mučenih žena. No, međutim, Varaždin itekako ima svoju povijest o tome, o kojoj niko ne progovara. Postoji građa, stoji u državnom arhivu ovdje u Varaždinu,